koje vole sport. Puno će toga značiti od 29. i 30. siječnja. Jedan događaj u Zagrebu zove se Grand Prix Zagreb Open 2022. u Hrvanju. Stoga smo u goste pozvali trojicu naših što sadašnjih Hrvaća, a što nekadašnjih sada trenera. Anton Đok, trener naše seniorske i U23 reprezentacije. Dobro jutro. Dobro jutro. Ivan Huklek, naš reprezentativac. Dobro jutro. Dobro jutro. To su dvojica iz Sesveta. I treći, također, ali samo po klubu, je Nenad Žuge. Jutro, dobro jutro, dečki, dobrodošli. Vratit ćemo se na Sesvete, a sada imamo malo o turniru. Dvije pandemijske godine su za nama i ova je na neki način pandemijska. Što to znači u organizaciji? Kako će sve to izgledati? Pa mislim, bez publike će biti. To je za sad tako. Vidjet ćemo 10 dana prije stožer donosi odluku da li će biti sa publikom ili i bez. Ali ono što nas veseli, mi smo i u pandemijskoj godini uspjeli odraditi jaki Zagreb Grand Prix, ovo je sad 9. po redu i mislimo da će biti najjači do sada i po odazivu kakav imamo treba biti stvarno jedan od najjačih turnira na svijetu. Olimpijski svjetski medaljaši dolaze i mi smo se već pozicionirali na hrvatskoj karti svijeta kao jedan od najjačih turnira i to je ono što je stvarno dobro. Gdje je zapravo, mislim, publika ili ne publika, ali gdje će se održati? Dvorana Doma sportova, svake godine, znači... Dva, jel' tako? Da, dvorana 2 Doma sportova, live streaming će biti, ako neće biti publike, sve će biti popraćeno live streamingom, tako da oni koji će htjeti popratiti, bit će osiguran prijenos. Nenade, na tome Openu nisu samo seniori, već i one koje vi trenirate, jel' tako? Pa, nadam se da će nastupiti par perspektivnih juniora. Još nismo, naravno, dali konačnu listu. Mi tek sad krećemo sa pripremama. Već sutra krećemo u Gospić na neke bazične pripreme. Započinje godina i seniorima i juniorima ovaj Zagreb Open je jedan kontrolni turnir, kako našim reprezentativcima, tako i drugim reprezentacijama, jer dolazi prvenstvo Europe seniorsko u 3. mjesecu, tako da je termin super. Gdje? U Bugarskoj je prvenstvo Europe za seniore. Ne? No, samo u slobodnom stilu onda. Mislim, Bugari su jači nekako, mi se čini, u U slobodnoj. Budimpešti. U Budimpešti, onda može biti Jel ovo je riječ o Hrvanju u grčko-rimskom stilu, tako? Da. Olimpijska disciplina. Evo, spomenuli smo, neki su sad u trenerskoj poziciji, neki još uvijek u aktivnoj igračkoj. Olimpijske igre su za nama. Koja su očekivanja sada? Tako je, pa znači od olimpijskih igara ovo će biti moj prvi turnir, znači Zagreb Open, nakon 5 mjeseci, tako da, kao što je rekao trener Nenad, prvi kontrolni turnir ove godine za narednu sezonu, znači za početak sezone. Očekivanja, pa ja se nadam nadam se, ja ću dati sve od sebe, to će biti sigurno jak turnir, ali potrudit ću se dati što više od sebe da zadovoljim našu publiku. A koji bi rezultat bio da smo svi... Uvijek je cilj prvo mjesto, sad vidjet ćemo kakva će biti forma. Da, uvijek je cilj prvo mjesto. Na zadnjim olimpijskim igrama, rekao sam, koje je peto mjesto. Hoće li ta ista ekipa koja je bila na olimpijskim igrama u dobroj mjeri biti i što se kvalitete tiče i u Zagrebu? Pa svaki olimpijski ciklus, ta olimpijska igra kad završi, onda taj sljedeći olimpijski ciklus, sve reprezentacije kreću sa i tim nekim pomlatkom, jer mora se gledati olimpijski ciklus iza, ali uglavnom... Ne boduje se za olimpijske igre ili nešto? Da, ne, kod nas sustav uzimanja norme je malo drugačiji. Mi imamo prvenstvo svijeta u godini prije olimpijskih igara, gdje se uzimaju norme, tako da ovo nema veze sa kvalifikacijama za olimpijske igre, ali ovo će biti prvi turnir poslije olimpijskih igara i prvenstva svijeta koji je bio u toj olimpijskoj godini, gdje će se već vidjeti naznake ko bi mogao kotirati za normu ili za medalju. PCR testove ćete morati svi raditi, to već znate, to je sad već standard, ali u Hrvanju su rigorozne kontrole i kad je doping u pitanju. Kakva su vaša iskustva po tom pitanju? Pa evo, naši većinom prvo kategorizirani i drugo kategorizirani sportaši su pod sustavom ADAMS, to je sustav Svjetske antidopinške agencije, gdje recimo trenutno sad Huklek mora 3 mjeseca unaprijed dati gdje je i dati 1 sat u danu kada može doping kontrola doći i testirati ga. Tako da rigorozno je kako u svim sportovima, naravno i u Hrvanju, pazi se dosta na težinu, težinske su kategorije, pa tako da
da ne bi bilo nekih prevara, antidoping je naravno uvijek, dopinška kontrola uvijek uz nas. prati. Da. Ne mogu se naviknuti da Nenada gledam ovdje kao trenera juniorske ili Nevena, ne znam sad. Kad smo Nenada po četvrti put, da. Da. Ne, ali mislim da. Kad smo vas toliko navikli već gledati, koliko je prošlo godina od zadnjih borbi? Pa 2016. sam odradio zadnje svjetsko, 2017. još sam odhrvao ovdje našu ligu i lagano sad trenerskim koracima. Trenerskim bodama, da. Evo čuli smo i antidopinška kontrola i posebne pripreme kontrole težine. Kako sad izgleda dnevni ritam pred velik turnir? Pa tako je, da. Znači ja sam u tom sustavu svjetske antidoping agencije gdje, kao što je rekao Nenad, konstantno svaki dan moram imati tih sat vremena u danu gdje bi trebao biti ja doma kad bi me oni mogli doći testirati. Eto, tipa prije mjesec dana je bila zadnja kontrola i eto, kad imaš malo dijete onda se događaju takve neke stvari. Dijete mi je bilo bolesno i morao se inhalirati. I taman taj dan prije mi je došla doping kontrola, oni su izvadili krv, napravili sve svoje i sutra dan dijete ide na inhalaciju i dobio je kapi neke i ja mu stavljam te kapi u inhalator i ja kako neće, ja sam malo od sebi stavio kapi. I onda na kraju ja stavljam njemu, ja gledam, čitam ime od kapi, rekao ovo mi nekak čudno zvuči, ja na listu na internetu vidim te kapi se nalaze na doping kontroli. Tako da puno se treba, što se tiče toga, puno treba promatrati šta se smije konzumirati, šta ne smije, ali kažem, mi znamo šta je dozvoljeno, šta nije dozvoljeno, tako da to sve pratimo, ali eto kažem. A ritam treninga kakav je sada? Pa sad smo odradili smo jedan bazični dio priprema u Zagrebu krajem prošle godine. Sad idemo u Gospići, tako da od početka ove godine u stvari kreće početak natjecateljske sezone, tako da sve jače i jače krećemo sad. Dobro, sad tim dopingom, to ste se navikli, ovo sad već teža je varijanta sa pandemijama, epidemijama. Jedno vrijeme je bilo zapravo, to je jedan kontaktni sport, uopće trenirati. Pa je, ali ljudi su već, ja mislim, navikli na tu pandemiju i ja mislim da je sport odgovor na pandemiju, da se ljudi bave sportom, da se rekreiraju i ja mislim da je u tom nekom početku je bilo kao, nismo mi ni znali kako će to na kraju izaći, da li će se ljudi bojati ili ne, ali nama su dvorane u Hrvanju pune i djeca dolaze na Hrvanje. To sam baš htio pitati zapravo, kakav je refleks svega toga? Imamo dobru pozadinu za budućnost Hrvanja? Da, sve je dobro, kažem, jedino je problem klubovi koji su naslonjeni na škole i na treninge u školama, tamo sad ne znam da li su otvorili, ja mislim da sad jesu. To je bilo problem onaj dio kad je pandemija krenula pa su se škole zatvorile za te dodatne aktivnosti sportske. Ja mislim da su svi sad shvatili da je sport odgovor na pandemiju i da je mi kao sportaši i on, na primjer, kao naše lice, kao naš olimpijac animira naše mlade da se bave hrvanjem, da treniraju, jer jačanje imuniteta je u biti i prevencija za to. Tako sigurno, da ovo je dobro, sport je odgovor na pandemiju. Žensko hrvanje? Žensko hrvanje, pa evo... To se voli ishrvati, ali... Naravno, žensko hrvanje je na programu Olimpijskih igara od 2004. godine. Mi imamo našu žensku reprezentaciju, naravno da su to sad kadetkinje i juniorke. Valja istaknuti seniorku, odnosno tek ulazi u seniorske vode Ivu Gerić, koja je prošle godine bila, to je povijesno, prvi put na kvalifikacijama za olimpijske igre. Nažalost nije uspjela, ali kroz sljedeće ciklusu, naravno, nadamo se da će uzeti normu. Ali vam nedostaje netko u ekipi ženskoj Hrvačkoj? Trebate još... Više Pitam za susjedu. Uvijek dobro došli. Evo i za kraj, rekli smo 29. i 30. siječnja, ali tako, u Zagrebu, u Domu športova. Ko su naši aduti osim Ivana? Pa imamo tu Antonija Kamenjaševića, prošle godine osvojio seniorsku medalju i to je nama biti pokazalo tu našu širinu koju mi imamo u Hrvatskoj. Božo Stačević koji je bio olimpijac u 77 u njegovoj kategoriji. Antonio Kamenjašević osvojio seniorsku medalju, seniorsku broncu. Ivan Huklak kao naš olimpijac. Imamo tu mlade Pavel Puklavec, Karlo Kodrić koji su osvojili juniorske medalje, Vjekoslav Luborić koji ima u 23 svjetsku medalju. Znači imamo tu jednu generaciju, imamo tu jednu širinu i idemo sa jakim sastavom. Pa evo, dečki, mi ćemo vas pratiti. A da ih pitam konačno najvažnije pitanje dana. Ma neka, možda neke stvari najbolje zadržati za sebe. Nekad je to najmudrije što možeš učiniti. Gdje ćemo mi to sve gledati još samo kratko? Live streaming, je li tako? Live streaming će biti na stranicama, na društvenim mrežama Hrvatskog saveza, na Facebooku, na Instagramu će biti link i preko YouTube-a, odnosno
bit će prijenos svih borbi i na kraju finala koje su odvojeno kao event, finalna večer će biti posebno popraćena, to je baš spektakl. Dakle, Ivana gledamo u finalu, to znamo, sreću želimo i ostalim našima. Ugodno se provjeti u Gospiću na treningu. Nekad je Lika bio naš najpopularniji i najpoznatiji hrvački klub. Tak. U svakom slučaju, nek vas prati sreća, baš kao što to kaže naš stari hit kojim i završavamo današnju emisiju. Toliko od nas za danas i sutra ponovno od 6:30 Mirkec i Maja vas bude. Doviđenja. Ugodan dan, doviđenja. Do neugodnog jutra. Doviđenja.